Evo, pozdravljamo vas iz Biotehničkog centra Naklo u Sloveniji, gdje smo trenutačno na praksi. Ovdje radimo sa dendrološkim biljem i upoznali smo puno novih vrsta. Ovdje nam je stvarno lijepo, te imamo puno novih iskustva. Evo nas u Biotehničkom centru Naklo. Vrijeme nas je poslužilo. Bavili smo se hortikulturom, kosili smo, uređivali smo gredice s dendrološkim biljem. I podsjetili smo park Brdo, Bled i Botanički vrt. Vrijeme je jako lijepo, vruće, uživamo i zabavljamo. Ova dvotjedna praksa pružila nam je puno toga. Od rada sa životinjama do uređivanja cijepnih gredica. Bavili smo se i hortikulturom i bilo je stvarno super. Na ovoj dvotjednoj praksi naučili smo dosta toga o hortikulturi. Naučili smo uređivati javne površine, kako pripremiti predstavljice za prodaju, ponešto o mljekarstvu, naučili smo pakirati proizvode za prodaju, naučili smo voditi konje i što se za nešto. Možemo se ovdje u Biotehničkom centru Naklo, gdje provodimo dvotjednu praksu. Ova tjedna su i prošla stvarno brzo, bilo je jako lijepo, jedno jako lijepo životno iskustvo. Profesori i naši mentori bili su stvarno dobri, zabavni, smiješni.